Dobrodošli u novu vrtlarsku radionicu by Pevex. Kaktusi i sukulenti u današnje vrijeme postali su toliko popularni da se u njihovoj kupovini vrlo lako može pretjerati. Ali kako najbolje izvući od njih ono nešto, pokazat ću vam u ovoj radionici. Iako je njihov uzgoj vrlo jednostavan, treba se pridržavati nekoliko pravila. Pokazat ću vam kojih. Jedno od pravila je odabir kvalitetnog supstrata. Osobno ga volim sama izmiješati i to uz pomoć zemlje za kaktuse. Zato jer takva zemlja sadrži sve hranjive sastojke. Sa dijelom krupnog pijeska ili pomice. Ovaj sastojak osigurat će dobru drenažu tla. I perlita. On sprječava zbijanje tla jer kaktusi vole prozračan supstrat. Iako posađeni sami u tegle zaista izgledaju predivno, ali kombinacijom nekoliko vrsta istovremeno dobit ćete još bolje rezultate. S vremena na vrijeme biljke je poželjno očistiti nježno kistom kako bi se nečistoće i prašina skinuli sa mesnatih listova. Dekoracija je gotova. Nadam se da više nakon ovog videa nećete dvojiti kojeg zelenog ljubimca odabrati. I ne zaboravite, temperature su sve niže, zato svoje zelene ljubimce unesite čim prije u zatvoreni prostor.